dosadašnjih šest igara God of War serijala imali smo priliku okrenuti grčku mitologiju naglavačke. S legendarnim spartanskim ratnikom Kratosom napravili smo kajganu od grčkih bogova, da se malo ljepše izrazimo, jer je tu bilo kidanja iznutrica i ostalih ružnih stvari. Nakon toga nismo očekivali da će se Kratos ikada više vratiti među ljude, a kamoli da će sa sobom povesti i svoj podmladak. No Kratos se stvarno vraća, i to 20. ovog mjeseca ekskluzivno na PlayStation 4 konzoli, jer je čuo da se po nordijskoj mitologiji pričaju loši vicevi o njegovoj bradi. Kratos se u sivernije krajeve zapravo preselio zbog ljubavi i tamo je ljubav dala sina kojeg je nazvao Atreus. Nećemo vam spojlati koja je majka Kratosovog sina, pa ćemo samo reći da ga je na svijet donijela Roda. To je službena verzija priče u koju baš ne vjeruju nordijski bogovi predvođeni vrhovnim zapovjednikom Odinom, a ujedno i okidač koji će započeti Kratosovu svađu s njima. Jer stari Kratos je i dalje prgav i voli malo razbijati šakama, ali ga je sramota jer ne želi da Atreus bude isti živac kakav je on bio u cvijetu svoje mladosti. Novi God of War je dakle priča o ocu i sinu, ali s totalno suprotnim zapletom naspram prijašnjih igara. Ovdje sin neće prijeći brda i doline da ubije oca, već će se s tim ocem boriti rame uz rame. Biće to prvi put da u God of War igri imamo stalnog pomagača kojemu ćemo moći naređivati kada da napadne neprijatelja. Atreusovi napadi lukom i strijelom dobar su primjer proširivanja borbe na dalekometni pristup, a pravu fleksibilnost u tom sustavu daje mogućnost bacanja sjekire koju Kratos zove Leviathan. Svaki put kad sjekiru bacite, morat ćete ju i ručno vratiti pritiskom tipke na kontroleru, a to jednostavno morate probati da biste osjetili koliko je dobro izvedeno. Ako vam ovo ne zvuči kao gameplay za God of War igru, moramo vam reći da je to samo mali dio onoga što je zapravo na raspolaganju. Novi God of War je i dalje igra s brutalnim premlaćivanjem protivnika, a sada će ono biti još i bolje jer se kamera stalno postavlja iza Kratosovih leđa, tako da igrač iz blizine doživlja svu brutalnost akcije. Udaranje protivnika šakama bit će jako ugodno i mnoge će podsjetiti na egzekucije kakve je imao zadnji Doom, samo što ih ovdje gledamo iz trećeg lica. Promjena kamere ovdje znači i to da Kratos više neće skakutati po levelima, ili da budemo precizniji, levela ovdje niti neće biti, nego je sve jedna velika avantura bez prekida, jer kamera cijelo vrijeme prati likove i ne pravi nikakve rezove, što je novi pristup u prezentaciji koji bi igrače mogao zalijepiti za ekran u napetim dijelovima igre. No to što ovdje nema levela ne znači da je ovo igra otvorenog svijeta. Bit će u novom God of Waru mjesta za istraživanje, to svakako, ali igra će nas u većini slučaja usmjeravati prema nekom cilju uz pomoć Kratosovog sina. Još će neke stvari biti noviteti za ovaj serijal, a tu možemo ubrojiti crafting te sustav opreme. Kratos kojeg vidite na ovim snimkama nije lik kakvog ćete gledati do kraja igre, jer ćete i njega i Atreusa moći oblačiti u bolju opremu te im nadograđivati njihova oružja. To u početku možda neće biti potrebno dok se borite s kosturima i trolovima, no bit će u novom God of Waru džinovskih kornjača i zmajeva, pa je potrebno da se za takve situacije propisno pripremite. Developeri kažu da će Kratosova nordijska avantura trajati otprilike 30 sati i mi nestrpljivo čekamo rasplet njezine priče. Prošlog mjeseca imali smo priliku isprobati igru i ostali smo impresionirani svježinom promjena za God of War serijal, bez obzira što igra očito vuče inspiracije iz druge Sonyjeve ekskluzive zvane The Last of Us. Već vam sada možemo prenijeti informacije da su kontrole brze i responsivne, a osjećaj udaranja protivnika izaziva jednu veliku zadovoljštinu. To je najbolje način da to opišemo valjda. Ostaje nam uglavnom još samo vidjeti kako će se to odraziti na cjelokupnoj avanturi, a više o svemu tome otkrit ćemo vam otprilike za 2 tjedna kada počinje Kratosova škola discipline i odgoja.